E pa to ćeš morati učiteljicu Blanku pitati. Možno Blanka. A ja vam preporučujem da ti nju nazivaš kako? Učiteljice, jel da? Ti imaš svog prijatelja, ti imaš svog prijatelja Antonija, njemu možeš reći Antonija. Ajde, možeš mi to reći. Izašao ili ispao? Šta si mislio? Izašao. Aha, izbio novi zor, dobro. Sunčano? Aha, oblačno je. Ajde, nađi oblačno. Nema ličo. Pa nam zamijeni. Pa dolazi sunce. Da, ali vidiš da nije došlo. Čeki, sam malo sunca. Opa. Danas je srijeda, datum je 12.11. Vrijeme je oblačno. Ajmo svi pročitati. Danas je srijeda, datum je 12.11. Vrijeme je sunčan. Znači, na ove natpise ćete pisati brojevne riječi. 1, 2, 3, 4 i 5. Ovdje će biti neki broj, brojka, a vi ćete napraviti natpis i stavljati ispod pokraja tog broja, odnosno brojke, natpis. To će biti zadatak za ove sad. Sad ovako, kao zadnji put, dogovorit ćemo. Iako imaš želju, iako možeš birati gdje ćeš ići, kad se popuni mjesto u grupi, nažalost morat ćeš otići u drugu. Ja bih sam lijepo zamolio one koji žele danas biti u kutiću za modeliranje. Polako, polako, polako. Oni koji žele u ovdje i za svazmjeri. Ovdje nacrtamo valjak. Vidiš? I brojimo koliko ima valjak. Što je ovo? Brojimo koliko ima kugli u nas. To ste napravo 3, 4, 5 broj. Evo da učemo. Ajde još jedan put. Ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 3, 5, 3, 5, a na svijetu jedna riba, sitre mora van. Bravo. Učitelju, ajmo još tijelisko. Thank you.
znate kako se može rješavati. Liči. Sve kuže. Znači da kuhu i svi podjeta. Nema se tvorka! Mi moramo raditi. A možemo krenuti sa predstavljanjem radova. Evo, grupa Gusinica, ajde. Mogu tamo otići sa svojim radom. Predstavite nam svoj rad. Evo, Gusinica, gledaj, ovako ćemo je vidjeti. Tako je. Pročitaj nam, Leonardo. Koji brojevi pišu unutar tijela Gusinice? 1, ovo je 1, ovo je 2, ovo je 3, ovo je 4. Odlično. Čestitamo. Bruno, tu gledajte, Gabriela, da vidimo, oni su nam prebrojavali različite stvari, likove i geometrijska tijela i još po nešto. Ajde, što ste tu prebrojavali? Kocke. Jesu li to kocke? Ili ste vi to tako nacrtali? Jesu li to kocke? To su kvadri. To su kvadri, ali niste baš nacrtali. Koliko ste izbrojali kvadra? Dva. Što ste do ovdje brojali? Koliko ste ih izbrojali? Ovdje? Dva. Čega? Piramide. Ili to piramide? A, dva, tri. Bravo. Dođite svi ovdje na izložbu, ve. Dođi. Odi. Evo, predstavite nam svoju izložbu. Ko je sudjelovao u izložbi? U pripremanju. Mi. Što ste vi radili? Brojke. Vi ste izraživali brojke. Od čega? Od pastelina. Ko vam je pomogao u tome? Nitko. Pisao. A, ovi koji su pisali. Dakle, ko je pisao natpise? Pisao. Grupa za pisanje. Dobro. Dobro, koje predstavite nam brojke, brojeve? 1, 2, 3, 4, 5.